إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. Sljedeće pitanje. Ima neka pitanja ovako, to su uopćena, skroz uopćena pitanja, poput ovog, kaže koji je najbolji, ja preskačem ovdje nazivanje selama i odvraćanje, to da, ne potrebno da to spominjemo, kaže koji je najbolji način ubijediti moje roditelje i familiju da slijedim sunet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na primjer brada, dizati ruke u namazu, ne slaviti rođendan i tako dalje druge stvari. Najbolji je znači da se na lijep odgovor, znači sljedeći da je najbolji u stvari da se slijedi put, onaj klasični put daveta, odnosno pojašnjavanja šta je vjera, u što vjera poziva, na čemu se bazira, zašto određene stvari se radi od vjeri, znači da postoje za to argumenti, da postoje za to dokazi, znači na lijep način, sa saborom, sa strpljenjem pojašnjavati, objašnjavati i ne raditi ono što je sporno, a raditi ono na što islam posiče. Znači, to je način. Hoće li se oni odazvati, neće odazvati, hoće li oni razumjeti, neće, prije, to nije do tebe, nije to do nas, Allah Dželešanu upućuje koga hoće. A na nama je obaveza da ostavimo harame, da radimo vađibe, sunete koliko možemo da upražnjamo, sunete vjeri, ostavljamo mekruhe i tako dalje. Znači, ovdje previše je uopćeno pitanje na koji način, način klasični davetski način, lijepim ponašanjem, lijepim ophođenjem. Hoće, znači, da li će to roditelji razumjeti, kada će razumjeti, neće razumjeti, obično roditelji ne uzimaju od svoje djece tumačenje vjeri, poimanje vjeri i tako dalje, osim u rijetkim slučajevima, tako da, da je ovo klasični trnoviti put, onaj gdje se ne razumiju oni koji praktikuju vjeru unutar jedne familije, oni koji ne praktikuju. Dobro. Innal islama bada ghariban. Innama da'watun islamija.